Šta bi rekla ljudima koji večeras nisu ovdje? ovdje, da. Isuse Bože, kak su fulali, jebote. Zašto? Pa kako to misliš zašto? Pa večeras se ovdje nalazi onak najveći mogući community event. Dakle, imaš istovremeno participaciju iz Beletron i onda su oni odlučili biti negdje drugdje. Onak, halo? Dobro večer svima, ja sam Sonja Makovaci, nalazimo se u Mediki u Kulturnom centru u Zagrebu, Pierotti Evo, i ja sam došla ovdje izložiti svoje radove. Tehnika kojom se bavim se zove makrame. To je umjetnost čvoričenja, kako bi se reklo na hrvatskom. Radim sa poludragim kamenjem, sa sjemenkama iz Južne Amerike i eto, voljela bi da se ljudima svidi. Pa, čujem da je dobra muzika i super je prostor, stvarno je super. Mislim da treba naglasiti najbitnije sa stanovišta moje struke. Hajde, arhitektice. Operacija grad, znači aktiviraju se prostori koji nisu zapravo, su tokom godina zanemarivani i pokušavaju se aktivirati da se shvati vrijednost tih prostora i mislim da je to najbitnije i zato smo tu, zato što je u centru grada super lokacija i da se zapravo ohrabre mladi ljudi da dođu i da se tu nešto događa i da se tu može događati. Također smo iskoristili ovaj događaj da omogućimo mladim umjetnicima da prodaju svoje proizvode, što ste vjerojatno već snimili, a također da snimimo za softbolina turnir, koji je jedan dobrotvorni turnir za majku jedne naše, recimo, jedne naše prijateljice, poslanice. I naime, žena prikazuje sve ono što svaka žena u Hrvatskoj treba biti, znači snažna jedna žena koja je pobijedila rak. Usprkos tome je nastavila raditi i onda sad, nažalost, nakon što je imala u isto vrijeme moždani srčani udar, više nije omogućena da uzdržava svoju familiju, pa smo stoga mi odlučili podržati softbolina turnir koji je ovdje napravljen u nedjelju 26. rujna na Mladosti, da bi se prikupila sredstva za njeno liječenje. Najbolje ovako je najbolje. Red medice, zalit pivom, medica, piva. Ja ću prvo red medice, onda zalit pivom. Da bi definitivno mogla doći do toga da me prvo neko časti redom medice, onda da nađem nekog drugog koji će me častiti drugim redom medice i onda na pivu. Što znači da je lijepo posjećeno i da je da su ljudi veseli.